Ne znam. Evo ovako. Najbolje nekakav tramvaj. Ide brojem M. Služiš, stari moj. Se ne budiš ne stoje ure, ja zdravljamo. Dobrodošli. To vam je redu sad, kako bi vam rekla? Da. Pavel koji je bio najstariji ga je naslijedio i preuzeo. U međuvremenu je koncern Jela Pro. Gdje je bio Međaš? Ili ovaj? A možeš ići ovak do glavnog kolotvora, pa onda ti ulicom. Pa skreneš samo negdje i dođeš ravno i samo dođeš do... Ne znam gdje si krenula.